Međimurska podružnica Hrasta nešto više od 3 tjedna prije lokalnih izbora održala je konferenciju za medije kojom je istaknuta njihova namjera samostalnog izlaska na izbore. Unatoč mnogim primamljivim ponudama i s desne, ali i s lijeve političke strane, Hrast ostaje dosljedan, vjerodostojno zagovarajući nov pristup politici. U Hrastu su naglasili kako je bilo i nemoralnih ponuda za koaliciju, ali su odlučili ostati dosljedni svojim uvjerenjima. Ističu se kao osvježenje i važan čimbenik na međimurskoj političkoj pozornici. Hrastova lista za Skupštinu Međimurske županije nije rezultat stranačkog dogovaranja ili trgovine, podobnosti ili stranačke poslušnosti. Hrast biračima nudi listu koja je definirana pred izborima jednim novim demokratskim standardom. Radi se o direktnoj demokraciji u kojoj su sami članovi, podržavatelji i birači stranke imali priliku odabrati i rangirati kandidate koje bi željeli u Skupštini Međimurske županije. Hrvoje Šlezak bit će nositelj liste, te ističe kako su brojni pozivi stranaka na suradnju dokaz da Hrast iz dana u dan raste i da ima sve veću podršku biračkog tijela. Trenutno su, naglašavaju, 4. stranka u županiji. Sami rezultati posljednjih izbora za Europski parlament dokazuju da je u 6 županija Hrast 4. politička snaga, a u mnogim lokalnim sredinama nalazimo se čak i na 3. mjestu, kao recimo u gradu Splitu. Na predstojećim izborima nisu se odlučili za izvršne funkcije i smatraju da su još premladi, a svojim prisustvom u Skupštini žele upozoriti druge da pripaze na koji način obnašaju svoju dužnost. Uz Šlezaka na listi su još kao drugi Robert Katanec, 3. Bruno Matotek, kao i Ivan Novak, te redom mladi sposobni ljudi koji mogu uvesti neke novine u politiku. I ostatak Hrastove liste nudi cijeli niz osoba različitih profesija koji su zastupljeni iz različitih mjesta Međimurske županije.